Ja sam već znao sa 3 godine šta ću. Šta ćeš biti? Ja. A zanimljivo, evo, iako si odšao u Austriju, nisi odustao od toga da se baviš? Ne, nikad. Ja sam od uvijek imao taj cilj i nikad nisam skrećao s tog puta i uvijek sam uporno išao samo za tome i to je tako stalo, eto, do sada. I dalje imam ciljeve. Znači, ovaj broj sigurno neće ostati, ova štala isto sigurno neće ostati, nek bit će još koja. Ja sam Mato Janjić, rodom naravno iz Jenča. Moja obitelj i ja smo 92. kad je počeo rat, ošli u Austriju. Tamo sam se i školovao. Dakle, u osnovnoj školi sam bio do 2003. Od 2003. do 2008. sam bio, znači, 5 godina više učilište za poljoprivredu. Tamo sam i završio, znači, od tih 5 godina. Nakon toga sam radio kao stručni voditelj za ishranu stoke za jednu njemačku tvrtku. Od 2008. do 2017. Od 2017. do sada, znači, to i dalje radim. Radim kao direktor prodaje za tvrtku Genetik Austrija. Mi smo se specijalizirali, znači, za izvoz duboko smrznutih bikovskih sjemena i također rasplodni materijal, što jest junice, bikovi, krave i tako dalje. Kako to da si, evo, odšao si u Austriju, a ostao si u poljoprivredi? Pa, mene je ovo od uvijek jako zanimalo, posebno govedarstvo, još od malenih nogu. Znači, kako smo bili još u Jenjiću, kad sam bio mal, tu su me već krave privlačile, ajmo reći, uvijek sam išao u komšiluk, gledao njihove krave i isto tako kod nas su isto bile krave. Tako da je to meni od uvijek, od malena, bilo jako zanimljivo. I to je jednostavno jedan od glavnih razloga zašto sam došao ovdje i, eto, napravio ovu štalu. Štala je prilično suvremeno napravljena. Odakle ideja i projekat za ovakav objekat? Znači, sama ideja je od mene. Mjere boksova, ležišta, isto od mene. Glavni projekat, znači, ovi ostali statika i to mi je radila projektantkinja iz Orašja. Šta ti je bilo bitno, evo, sad kažeš mjere i ovo, čime si se vodio, evo, kad si radio taj izračun? Što se tiče mjera, tu mi je bilo bitno, znači, da boksovi, odnosno ležišta, ne budu preuska za krave, da krave mogu komotno leć, da ne budu prekratka. Nažalost, ovdje imamo slučaj da su malo predugačka, to je bila moja greška, da je ležišta budu kravama udobna, dakle, kad krava legne ili kad se ustane, da ne osjeti dol beton, nego stvarno da bude, da ima, postoji mogućnost da se nabaci mnogo prostirke ispod nje, tako da se bez problema može ustat. I to su glavni parametri po kojima sam išao. Na šta si se bazirao? Jel radiš proizvodnju mlijeka ili proizvodnju junadi? Samo proizvodnju mlijeka. Proizvodnju mlijeka. Proizvodnju mlijeka i naravno, gdje je mlijeko, tu ima i teladi. Tako je. Dakle, ja sam uselio u farmu 20.12.2021. pred sami Božić. Oteljaji su počeli 15.1. I onda kod 15.1. do 11.3. je bilo sve ukupno 28 oteljaja koje sam sve ja sam većinom savladao. I tako da su ti telići isto ošli sa 3 do 5 dana većinom ili u tov, ako su bili muški, ako su bili muški od jako dobrih krava, pošli su za tajni rasplod. I ženske sam isto također prodavao, ali za daljnji uzgoj.
Tu su stigli, znači, do travnika. Kad si uselio, koliko si krava imao? Uselio sam sve odjednom. Znači, imao sam ovo što sam imao već u Austriji iz mojeg uzgoja. To su bilo 24 komada i uz njih sam još dodatno kupio 22 junice. To je u biti ono što mi je inače posao sam i ovih puta sam ja sebi kupovao. Tako da sve ukupno trenutno stanje na farmi je 52 komada sa teladima. Sa teladima. Uh-huh. Na koji si se rasu odlučio i zbog čega? Ja sam od uvijek bio obožavatelj simentalki. I tako da ovdje skoro vidite same simentalke, osim dvije, ima dvije Brown Swiss, jedna Brown Swiss, znači ova starija krava, ona je ovamo. Aha. Hoće kamera da vidi. To je ta, jel? Ona je jedina među njima. Ta je, ajmo reći, zalutala, ona je trebala ići u Španiju. Da. Ali ostala pod mojim bosanskom broju kad sam kupao. I tak je došla u Bosnu i ima, znači, njezna mala čerka vamo, nju ću isto ostaviti. To su jedine dvije koje nisu simentalke. Ali općenito odlučio sam se, znači, za simentalke, za to što simentalke mogu proizvesti istu količinu mlijeka kao što Holstein krave proizvedu, a uz to su telad jako tražena za tov, pošto imaju visok dnevni prirast, a isto tako mogu postići visoku kilažu u tovu. Dakle, kod njih muška telad se prodaju sa, znači, kad se utove se sa 16-17 mjeseci, može se postići živa vaga od 750 kila. Kako da ideš da, sa mlijekom, otkup mlijeka, jel ti? Otkup mlijeka je, ajmo reći, dobar, svaki drugi dan se vozi u mljekaru Inmer, u Gradačac. Tu što se tiče litraže, ona sad u ovom ljetnom periodu malo varira, jer krave su jako osjetljive na vrućine. I dok je vruće, one manje jedu, dok manje jedu, mlijeko pada. Tako da trenutno svaki drugi dan isporučuje među 1800 i 1950 litara. Ovisi kako je vrijeme i temperatura. I kako... Danas im je malo ugodnije. Eto, kako vidite, danas uživaju. Znači, u ova doba kad je vruće, inače sve stoje, budu nervozne. Danas im baš ugodno, većina leži i tako. Jesi zadovoljan s otkupnom cijenom? Ja sam naučio u Austriji da sa otkupnom cijenom nikad ne smiješ biti zadovoljan. Dobro, dobro. A ne, mislim, na kraj kraja, okej je. Zadovoljan. Znači nije... Nije ni najbolje, ni najgore. Nije da će čovjek propast zbog toga. Evo, kako to, evo, da si baš išao na, u rasplodu si, u tom dijelu si, to si studirao, da si se odlučio, evo, ne za uzgoj, nego za proizvodnju mlijeka? Zato što je najzanimljivije. Svaka krava ima neke osobine zase, svaka krava je drugačija. Ja dok sam bio u Austriji, tamo sam radio, na primjer, isto genotipizaciju na teladima. Ta genotipizacija ima, znači, svrhu da kod malog teleta od 2-3 dana može se reći koliko će ona imati jednog dana mlijeka, kakve su mesne osobine, kakav će biti okvir, kakav će biti mišićavost, kakve će biti noge, kakve će biti vime. I to je od uvijek mene jako zanimalo. I ja sam isto, znači, prvu kravu sam kupio 2010. Odmah od prve krave, od prvo tele je tada ošlo na vještačko osjemenjivanje, zato što je baš na genomskom bilo među prvi tri. I takvi sam još trojicu imao. Tako da ja jednostavno uživam u tome. I zanima me jednostavno. Jako. Evo, najbolji primjer, kad sam imao krizmu, svi su gledali da negdje otiđu, da vide nešto ovo ono.
Ono što sam ja dobio za krizmu, ono, novca, ja sam kupio sebi, znači sa 12 godina tam inače bude krizma. Da. Ja sam kupio sebi prvu svoju stručnu knjigu, koja je u prijevodu bila ekonomično mljekarstvo i uspješan tov junadi. Sa 12 godina. Znači već sa 12 godina znao si šta ćeš se opredijati. Ja sam, ne, ja, nije sa 12, ja sam već znao sa 3 godine šta ću. Šta ćeš biti? Ja. A zanimljivo, evo, iako si odšao u Austriju, nisi odustao od toga da se baviš? Ne, nikad. Ja sam od uvijek imao taj cilj i nikad nisam skrećao s tog puta i uvijek sam uporno išao samo za tome i to je tako stalo, eto, do sada. I dalje imam ciljeve. Znači, ovaj broj sigurno neće ostati, ova štala isto sigurno neće ostati, nek bit će još koja i tako. To me zanima, rekao si, znači, evo, vidim da si uporan u tome što radiš. Napravio si jedan projekat štalu koja je uistinu, evo, može se podičiti s njim i može biti za primjer onima koji žele raditi ovo. Svakako oni koji stočari koji žele raditi uzgoj mlijeka, imat će šta vidjeti. To jest. Šta ti je dalje cilj? Rekao si da planiraš proširenje. Daljnji cilj je jednog dana sad, razdoblje možda 10 godina, 120 krava sa proizvodnjom od 1 milijun litara mlijeka godišnje. To je onaj najviši cilj sad. Korak po korak, da. Korak po korak, ja. Daj mi reci, kako se nadbijevaš, kako je situacija za hranu, jel nahraniti ovih 24, one dosta toga mogu pojesti? Što se tiče hrane, znači, obrok kod muznih krava sastoji se od 31 kilo kukuruzne silaže, kilo i 30 slame i dodatno 10,5 kila smjese i premiksa. Kukuruzna silaža, nju sam radio 2020. već, tu smo silirali 600 tona na dvije gamare. Znači, jedna gamara je dužine 65 metara i širine 14 metara, ona je sad trenutno pri kraju i idući tjedan bi trebali napraviti novu silažu. Uglavnom sve kupujem, ništa proizvodim sa svoje njiva, nego stvarno sve kupujem, jer mislim da ono vrijeme šta uložiš na njivama, znači van farme, izgubiš ovdje na kravama. Ja mnogo toga propuštaš, recimo, eto, estrus i ja i osimenjavam isto krave. Estruse propuštaš, dok jedan estrus propustiš, ti moraš opet čekat 21 dana dok ona uđe u estrus i da opet ima mogućnost da ostane steona. I tako da, od samog razmišljanja toga koliko stvari bi mogao propustiti, znači unutar farme, kad bi bio tam negdje na njiva, mi je dalo jednostavno tu ideju da sve kupujem. Imaš kooperante, s kim surađuješ? Da, imam, znači silaža, kukuruzna silaža, mi pravi moj rođak, oni obrađuju preko 200 hektara zemlje. Ovdje, Ljeniću. Pa svuda pomalo, ovdje, Jenić, ja, da, Vidovice, Kopanice. Vidovice, Kopanice, Jenić, ja. Znači ovaj ovdje istočni dio. Da, što se tiče smjese, tu radim sa porodicom Borojević iz Šamca, koji isto imaju farmu, a imaju i malu mješaonu. Ja sastavim, pošto sam bio stručni voditelj za ishranu, naravno sastavljam obroke sam sebi, i smjesu, znači, izračunam, njima pošaljem i oni meni naprave onako kako ja sastavim i to funkcionira super. I ako zaboravim jednom, to se isto zna desiti, ako zaboravim slučajno jednom naručiti na vrijeme, nazovem, oni opet dođu, znači, na vrijeme, tako da nije nikakav problem. Znači, zadovoljen si sa kooperantima svojim? Jesam.
Je li to znanje ovo, evo, koje si stekao u Austriji, šta mi si rekao da si stručnjak u tom dijelu prehrane, ja. Je li to prenosiš i ovdje u Bosni i Hercegovini? Pa pokušavam, ali nije uvijek tako jednostavno. Jer ima, znači, na svakoj farmi imaš različitih uvjeta za životinje i što se tiče štala i što se tiče ishrane, i ne možeš jednostavno sve jedan kroz jedan prenijeti onako kako bi trebalo. Jesu li, evo, to me zanima, jesu li naši farmeri, evo, s kojim ti surađuješ, jesu li spremni učiti, jel su spremni se mijenjati? Neki jesu, neki nisu, ima i ovakvi inaki. Ne, imaju stvarno farmera napredni, ne šta. Koji žele, znači vidi se da žele poboljšati proizvodnju, s time isto i efikasnost cijelo njihove proizvodnje i farme, ali ima naravno i farmera koji nekako hoće, ali kad im predlažeš nešto, sve padne u vodu i gotovo. Da. Ima i toga. Ali evo, kako se vidi ovdje na tvojoj farmi, evo, da to dobro funkcionira, vjerujem da će biti onih koji su zainteresirani da, evo, da to malo više dobiju tvojeg tog iskustva i znanja koje si donio iz Austrije i ovdje implementirao. To baš nisu tako česti slučajevi da ljudi dolaze to sa svojim znanjem, da, i da ulože i vrijeme i novac ovdje u Posavinu. To jest. Šta je po tebi razlog? Nisam jedini, imam još jednog kolegu, vamo je iz Trabošnice, on isto ima, isto iz u Austriji bude još uvijek, isto ima farmu krava ovdje napravio u Trabošnici, tako da. Nisam sam. Dobro. Je li smatraš, evo, da bi do sada ovo što si ti radio, da, evo, mlad čovjek može ovoga uložiti u ovako nešto i da ima perspektivu da se bavi ovakvim nečim? Perspektivu ima sigurno, samo moraš stvarno biti uporan i moraš imati odricanja dosta. Znači, ovdje nema slobodnog vremena. Ovdje nema Božića, ovdje nema Uskrsa, ovdje nema godišnjeg. Ovdje moraš biti od, evo, sad od 4 ujutro do 20 sati na večer moraš biti prisutan. I to je ono što onak mlade možda u sadašnje vrijeme ne vole toliko, jeli, pošto nema toliko slobodnog vremena u ovom poslu. Ali ko želi ovo raditi, ko voli ovo raditi, on sigurno ima perspektivu. Da se vratimo malo na ovu jednu što si dobio. Koje su karakteristike tih životinja koji si, evo, slučajno dobio da njih? Brown Swiss. Znači, Brown Swiss, njihov pravi izvor je bio, kod nas se zvale prije Montafonke ili smeće govedo. Oni su 1890. kao Montafonke ili smeđe govedo ošli u SAD. U SAD-u su se specijalizirali na mlijeko i u SAD-u je onak nastala ovakva životinja kakva sada je. Znači, dugačke noge, mliječni tip, one ne mogu, na primjer, biti ovako debeli ko što ove moje simentalke. Da. I jednostavno imaju više mlijeka i visok sadržaj masnoće i proteina. To je u biti Brown Swiss. Da. Iako nisu tako debele, ipak daju dosta mlijeka. Da, evo, znači, njezina majka je sad trenutno na jednu 35-36 litara. Ne bojte se, neće ništa. Pa da, samo iznenadi. One su sve umažene do zadnjega. Ma da, jasno, samo me iznenadi malo, ja. Ovoga. Pa evo, sa tom, to je prilično velika količina za naše uvjete, ovoga, mlijeka, 35 litara krava da daje. Ali to nije najbolja. Nije najbolja? Ne. Najbolja je, znači, ona je iz mojeg uzgoja već
peta generacija. Njezino ime je Miranda po papirima. Da. Sad trenutno je u trećoj laktaciji. I krava je jednostavno fenomen i krava kakvu čovjek, znači, želi. Kao prvo, otelila dvojke i krenila sa 60 litara mlijeka. 60 litara mlijeka? Da. Sad je trenutno na 1,45 do 50 litara mlijeka. Nakon 50 dana ostala odmah Stevana opet. Dok je bila u Austriji, dok sam ja bio u Austriji, radio sam embrio transfer sa njom. To znači, vade se oplođene jajne stanice da. Iz nje i prenose se na druge krave. Da. Znači, druge krave njezinu telad iznose. Da. Tak da sam ove godine imao 7 teladi od nje. 7 teladi od nje? Da, i 3 su ovdje. 3, znači bile su... To su one dole male? Ne, ovi dvoje. Ova jedna izgleda skroz ko majka. Koja? Ova ovdje. Evo ona. To je znači njeno tele? Ona je njezina. I vamo skroz prvo najmanje i ono je isto njezina. Znači od 7 troje je kod tebe na farmi? Da, zato što su 4 bili muški. Da. A ovo su curice bile pa zbog toga. Mala, hodj. Hodj. Ona je najmlađa, znači ona njoj je sada 11 tjedana. Da. I tak da pokušavam jednostavno od nje genetiku, da od nje da šta više genetike imam u štavi. Da. Jer je krava bez problema, upala vimena, znači od kako je imam, nijednom nije imala, plodnost odlična, krava bez problema. A puno mlijeka. A u biti je znači... samo da izračunam. Znači, njezina majka, baba, prababa, ja. Prababu njezinu sam kupio 2010. Znači... Od te? Znači, ja. Čitavu tu... To je znači sada, ovo je sad... peta generacija mojeg uzgoja, možeš reći. Da. A majka joj imala, na primjer, 13.000 litara. Samo što sam je morao prošle godine, nažalost, prodati. Dok sam bio još u Austriji. 13.000 litara za 305 dana kod krava se uvijek računa na 305 dana laktacije. Da. A isto tako sam prodao od nje jednoga bika, isto dok sam bio u Austriji, na aukciji. Za vještačko sjemenjivanje u München, u Bavarsku. Da. Tak da, ne, stvarno je jako genetskog potencijala. Je. Koji je odnos evo, kod goveda, bitnosti, ko je bitniji, mužak ili ženka? Za razlog, bitni su svi. Za gene. Za gene je najbitnije majka. Majčina linija je najbitnija zato što ima geni koji postoje samo u jajnoj stanici i koje, na primjer, u sjemenu nema. I zato su različite, to u Austriji se više o tome radi nego ovdje. U Austriji ima, na primjer, poznati različiti kravski familija, znači koje su baš poznate. Da. I to se sve svodi, znači, na te majčine korijene. Jer bik je tu, znači, samo da poboljša oni manjak što na ženskoj strani nedostaje. Da. Ali najbitnije je ženska strana. To sam te htio pitati, jer to je, recimo, kod ovaca je malo drugačije, jel? Ja. Da je ovan... puno važniji. Zato mi je bilo bitno ta informacija. Znači ovdje je ipak dobro, kod ovaca je zbog toga bito zato što imaš na 50 ovaca jednog ovna. Da. A ja svaku kravu sjemenim sa drugim bikom.
Recimo, ja ne koristim samo jednog bika, nego koristim više bikova. Ja gledam znači kakva je krava, koje osobine ima, u čemu je u majku, u čemu je u plusu. I onak ja to sporedim sa bikom, s kojim kravu sjemenim. Da. I gledam, znači, tu gdje je ona u majku, bik mora biti u plusu, gdje je ona u plusu, bik smije biti u majku. Nije da mora biti u majku, nego smije biti u majku, zato što taj gen već postoji tu u njoj. Štala je prozračna ipak i dalje rade ventilatori, zbog dalje, čega? Ventilatori rade i dalje zbog toga jer kravama je teško regulisati njihovu tjelesnu temperaturu na vanjskoj temperaturi iznad 20 stepeni. I zbog toga i sad još ventilatori rade, iako je malo ohladilo. Da, znači, vrlo je bitno da znači, ta temperatura u štali bude ima. Jedna od najbitnijih stavki. Jedna od osnovnih stavki. Znači, ako mi imamo kravu koja je, na primjer, na 36-37 stepeni vani ili u štali još gore ili u niskoj štali, ta krava, od te krave ne možeš očekivati ništa. Da. Imam ja jednu, na primjer, koja je jako osjetljiva na vrućinu, evo je ovdje, možemo je pogledati, to je jednostavno genetski tako. Da pogledate sve druge krave, normalno diše. Da. Ona ubrzano diše. Znači ona je baš osjetljiva na temperaturu. Osjetljiva na temperaturu, a ima znači, evo, ove druge, ništa. Znači, ona je genetski donijela tu ona, svoju... Ona se pokazala, znači, da genetski nije za ovo područje. Za hladnije područje. Za ja, sjeverno, ja. Gore. Ona bi bila super krava, znači, zimi je vanredna. Zimi je, ide i na 45 litara. Da. Ali ljeti gotovo. Zablokira skroz na 15 litara i to je to. Znači, njena genetika odgovara... hladnijim vremenima ja. I hladnijim zemljama. Ja. Ne ovdje kod nas. Tako je. Znači i to ima. Bez obzira na ventilatore i sve, njoj je ovdje preteško. Da. Zanimljivo koliko evo, ti imaš informacija vezano za evo, za sve to. Kako su prije onda naši stari uradili takav uzgoj? Koliko su im te informacije koje im sam ti raspolažeš falile? To je pitanje na koje nemam odgovor. Pretpostavka je da im su im te informacije bile nepoznate i da su imale, zbog toga su recimo naše krave vjerojatno imale puno manje mlijeka. Da. Evo i sada kad gledam općenito, većina ljudi hrani znači samo djetalinu i kukuruz, znači u zrnu. Da. I ta djetalina je većinom bila prestara kad se pokosi. Kad se pokosi. Većina čeka cva da bude masa, da se manje mora kositi, jel? Da. A u biti djetalinu, na primjer, moraš kositi prije cvata, puno prije cvata, puno ranije prije cvata. Da bi dobili kvalitet. Da bi dobili kvalitet i ta krava rado jede, da što više jede, nije da rado jede, nego što više jede toga. I isto tako... Kod nas je malo tu problem, jer malo daje da što manje pojede, a da što više mlijeka proizvode, a to baš ne ide. Može. I može krava puno mlijeka proizvesti na slaboj hrani, ali neće dugo izdržati. Ona će znači, sve dati od sebe iz tijela, ali bit će možda godinu, dvije i gotovo. Da. A dok ja, na primjer, ovdje imam krava, evo nju, na primjer, ovo mi je najstarija krava, ima sada 10 godina. Da. Znači, ove godine 8. puta se otelila, prosjek proizvodnje je jedno 11.000 litara u ovi 8 laktacija što je imala. Do nje krava 9 godina, 7. otelja je prije 2 mjeseca, isto krava bez problema, prosječna proizvodnja u zadnjih 7 otelja je 9700 litara. Do nje dalje je krava, znači 4. otelja i 6 godina,
isto prošli puta 11.300 litara za 305 dana na trećem oteljaju, sad je na četvrtom oteljaju i krenila je isto sa 45 litara kad se pelo. Ja, ali ono što ja vidim, a to je da je stalno hrana pred njima. Hrana mora uvijek biti pred njima jer inače nema mlijeka. Da. 24 sata one moraju jesti. Kako žele i koliko žele. Bez ograničenja. Znači one jedu koliko mogu. One jedu koliko mogu. Evo, na primjer, ona moja Mirenda. Ovdje je zovemo sad Milica. Da, pridili ste joj. Njoj treba 100 kila hrane na dan. Na dan? Ja. I to stvarno pojede. I vidi se i po stomaku da je baš, znači u nje može jednostavno puno hrane stati. Da. Ali za to daješ, koliko si rekao, 60 litara? Ali na početku je bila na 60, sad je među 45 i 50. Da. To, ipak to mlijeko opravdava to što je tako da. Dobro hraniš. Ja, sigurno. I posebno što je jedno, što je zdrava. Znači što nema nikako problema s njom. Ništa, evo nama ostaje da ti se zahvalimo što si nas primio ovdje na farmi, što si nam pokazao svoju farmu, evo i da vide drugi pravi način na koji se radi. Hvala vama, možemo pogledati još u mljekaru ako vas zanima. To svakako, jasno, to nisam ni znao da. Mislim, mljekara to je kao... gdje se skuplja mlijeko? Gdje se skuplja mlijeko, tako jasno. Evo ja. Ovdje. Gdje, ovdje. E pa taj dio je isto tako zanimljiv. Ja? Znači tamo muzilice idu, ja idem sa muzilicama među krave. Tu znači kod svake druge krave se prišteka muzilica. Samo mužnja traje oko sati 45 minuta do 2 sata. Opet ovisi o vremenu, ako je vruće, onda kravama treba malo duže zato što se nervoznije. Ako je hladno ide ruk cuk. Ovdje je, znači, prikovi cijevi, mlijeko ide u sabirnik, ovdje stanu 50 litara, kad je ovaj sabirnik pun, uključi se pumpa, ima plovak unutra, preko pumpe onda ovo crijevo prebacim u laktofriz, preko pumpe onda ide u laktofriz, u laktofrizu mogu stati 2500 litara, eto sad ima, znači, svaki drugi dan među 1800 i 1900 litara. Samo malo. Znači, ovo je sve spojeno tamo na farmu, znači mlijeko ide... Ja, ova cijev koju ovdje vidite, ona je iznad krava isto. Ona je gore? Ja, iznad krava, preko cijele dužine. Cijela dužina farme. Znači, tamo. Mlijeko kad se muze, nigdje dalje nema nikakvog više dodira sa zdravom? Ne, ono ide direktno iz vimena, ide direktno u laktofriz. Kolika je prednost toga, evo, na ovakav način što si napravio sa cijevima, sa tim svim, da nije, znači nisu one muzilice koje se prenose i pretakaju? Sigurno, 3 sata po muži. Po muži? Ja. Uštediš? 100%. Jer inače, da bi morao sve, kod svake krave na kantu must, to je nezamišljivo. U startu si planirao na ovakav način. Koliko je bitno za zdravlje mlijeka da na ovakav način kad dobiješ, ne pretačeš ga, ne... Puno čisto, higijenski je puno bolje, jel? Tako, tu vrlo često bude zamjerki baš na higijenu ovoga mlijeka i na kvalitet mlijeka. Ja. To si ti dobio s ovim načinom. Ja. A na pitanje da li sam od početka to mislio, nisam. Da. Na početku sam mislio, znači, ne farmu na vez, nego farmu za hodanje, sa ležištima posebno, gdje ima posebno prostor za ležište, gdje je posebno prostor za hranjenje i gdje ima posebno prostor za mužu, znači takozvano izmuzište. Ali to sve ukupno bi izašlo duplo više financijskog materijala nego što je ovo na vezu i zato sam sad krenio sa vezom na početku da bi onda kasnije nekad napravio to što sam prvo zamislio.
Ništa, hvala ti lijepo evo, još jednom za prijem, za ovo mi je uistinu drago da na ovakav način da si i ovo riješio, da je uistinu ustilio si sebi vremena, ali evo i sam tim dobio si puno na kvaliteti mlijeka. Da. I ono što mi na kraju konzumiramo, ja sam jedan od konzumerata tvojih proizvoda preko imena. Ja. Tako je. Hvala ti puno evo. Hvala. I želimo ti još puno uspjeha i da ostvariš onu svoju ideju. Da ideš na ono što treba. Ne? Hvala.